dalje i ne znamo apsolutno ništa što se dogodilo tu, je li teoretski moguće da premijera toliko gleda da nema informacije u ljudi koji sam se stavlja? Pa dakle, ja bih rekla da mi sve znamo zapravo, znaju građani, znaju novinari, znaju svi u ovoj zemlji što se dogodilo, osim premijera Plenkovića, njega smo već nekoliko puta nazvali premijerom koji ne zna. Dakle, činjenice su jasne, dakle, kao posljedica regulative, odnosno uredbe, po kojoj je INA morala povećati proizvodnju, prodavati plin HEP-u, HEP kupovati po točno određenoj cijeni, i po uredbi koja nije predvidjela situaciju mogućih viškova, jer tada kada je bila stvarana, bila je nužna za osiguranje sigurnosti opskrbe plinom. Dakle, taj propust da se nisu regulirala pitanja viškova dovela je do toga da je onda HEP prodavao plin u bescjenje zapravo, a kupovao po višoj cijeni. Najsmješnije bi zapravo bilo i najtragičnije da shvatimo da je HEP kupovao od INE isti plin za 47, pa ponovno prodavao INI po ceni 2, pa onda ponovno kupovao po 47. Dakle, to bi onako bilo zbilja u Monty Python stilu, ali ne bi me čudilo s obzirom na potpunu nesposobnost koju je cijeli državni vrh pokazao općenito u upravljanju energetskim sektorom. Činjenica je ova, da je ili uprava HEP-a namjerno i svjesno propustila obavijestiti o tome što se događa i ministra Filipovića i premijera, jer je ovo bilo i pitanje za premijera, kako bi eventualno osigurala da neko zaradi na takvoj trgovini ili zato da bi politički smjestila premijera. To je jedna opcija. Druga opcija je da je premijer znao što se događa, a da nije intervenirao. Ako se radilo o tome da HEP zaista nije obavijestio premijera o potencijalno ogromnoj aferi i gubicima koje ima, tada po nama treba otići uprava HEP-a odmah. Mi smo iz tog razloga i tražili izvanrednu sjednicu Sabora sljedeći tjedan da to uz pitanje Vojno-sigurnosno obavještajne agencije i štrajka u pravosuđu bude jedna od tri teme koju moramo razriješiti prije ljeta, jer mi u jesen ne možemo ući sa ovakvim kaosom u energetskom sektoru. Dakle, to se ne smije dogoditi, jer je to pitanje sigurnosti Republike Hrvatske i svih njenih građana. Dakle, po meni nema druge, treće opcije, nego je ili odgovorna čitava uprava HEP-a, a posredno odgovoran Plenković, ili je izravno odgovoran Plenković. I to je ono jedino što trebamo utvrditi. I sam se uvijeli sa sredstvom da je tako predsjednik krišta, ne znači, bar je tako predsjednik. Tako je, dakle, prijedlog opozicije je da se održi izvanredna sjednica. Jandroković je to neformalno već odbio, to nas ne čudi. Nama je jasno da HDZ-u nije u cilju da se raspravlja o njihovoj krajnjoj nesposobnosti s jedne strane u energetskom sektoru, a s druge strane pokušaju uspostave ekskluzivne kontrole nad vojno-sigurnosno obavještajnim aparatom, i to baš u liku i dijelu Andreja Plenkovića. Dakle, samo ću napomenuti, danas sam to govorila u slobodnom govoru, ovo nije prva stvar koju Plenković radi da bi uništio demokratske institucije i da bi onemogućio ono što je u Ustav ugrađena ravnoteža, dakle sistem kočnica i ravnoteža, dakle da imamo uvijek nekakvu drugu demokratsku kontrolu nad izvršnom vlasti, kako ne bi jedna osoba imala kontrolu nad svim. To nije prva stvar. I sad pogledajte kontekst u kojem se to događa. Imamo ogromne afere u energetskom sektoru. Imamo situaciju da on stavlja pod kontrolu Vojno-sigurnosno obavještajnu agenciju. Imamo situaciju da se to sve događa za vrijeme najdužeg štrajka u pravosuđu, kada pravosuđe de facto ne funkcionira. I kada on kreće na napad na još jednu instituciju koja nam je bila ključna za razotkrivanje afera, za dobivanje podataka o lošem upravljanju u javnom sektoru, a to je državna revizija. Zakonom o plaćama oni su stavili državnu reviziju pod direktnu kontrolu izvršne vlasti, konkretno vlade, i sada državni revizori
njima će se plaće određivati koeficijenti uredbama vlade od godine do godine i znate jako dobro što to znači. Neovisnost državne revizije je time završena. Dakle, instituciju po instituciju.